najprej ćemo položiti kamen temeljac. Kroz ove dane ide ploča i nadamo se da do sljedećeg ljeta ćemo centar biti gotov i da ćemo otvoriti centar. Svi mi koji živimo u Puli znamo koliko godina ovdje bila stara mehanika, rekao bih nažalost jedno ruglo, ali to će se konačno promijeniti, nešto doista lijepo, prije svega arhitektura je lijepa i mislim zato da ovaj projekt ima barem tri dimenzije. Prva je ta ljepota, druga je onaj dio koji se nosi na poduzetništvo. Svi mi koji smo imali prilike vidjeti neke druge coworking prostore znamo što to znači za poduzetnike, gdje možete doći, mjesto interakcije, kupljanja, razmjene mišljenja, iznajmiti ured za sat, tri, pet, dan ili mjesec dana, nebitno, ali u svakom slučaju jedno živo tijelo.